To je ono što mu sam pričao da smo zadnji put nakon provedene postupka javne nabave i odabira izvođača radova i utvrđeno je da ukupni troškovi na ovom projektu će premašiti prethodno ugovoreni iznos. Tako da se ovim novim ugovorom između ministarstva, naše općine i izvođača radova utvrđuje ugovor o izvršenju i financiranju tih radova po sljedećim uvjetima. Dakle, radovi se izvode po programu Integralni razvoj lokalne zajednice Europske investicijske banke, prema kojem između općine i ministarstva je sklopljen već raniji ugovor o zajedničkom financiranju, po kojem su regulirani bili odnosi da se zajednički financira taj projekt na način da ministarstvo sudjeluje sa 80%, a općina sa 20%. No, budući je cijena odabrane ponude premašila planirani iznos, općina se očitovala da pristaje snositi razliku, pa se ovim ugovorom to i regulira. Dakle, za izvođenje radova iz ovog ugovora utvrđuje se cijena u neto iznosu od 2.235.175,40 kuna, što s PDV-om od 22% ukupno iznosi bruto iznos 2.726.913,99 kuna. Obzirom na cijenu odabrane ponude u postupku javnog nadmetanja, navedeno prethodnom stavku ovog članka, kao izjavu općine koju preuzima obvezu plaćanja razlike u odnosu na planiranu vrijednost utvrđenu iznosu od 1.900.000 kuna, odgovorno se utvrđuje omjer iznos financiranja, tako da ministarstvo kao naručitelj radova sudjeluje sa iznosom od 1.520.000 kuna bez PDV-a, s PDV-om 1.854.400 kuna, što iznosi cirka 68%, a općina sudjeluje u iznosu od 715.175,40 kuna, odnosno s PDV-om 872.513,99 kuna, što iznosi cirka 32%. Izvođač preuzima obavezu izvođenja radova iz članka javnog ugovora u iznosu iz prethodnog stavka po jediničnim neto cijenama utvrđenim pojedine vrste radova iz troškovnika koji je naveden i upisan uz ovaj ugovor.